Ovo je doktor Mohamed Sadik, pedijatar koji proteklih 38 godina radi u bolnici Mirvais u Kandaharu. Bolnica je regionalni zdravstveni centar i podržava ju Međunarodni komitet Crvenog krsta. Doktor Sadik kaže da bolnica bilježi sve veći broj djece mlađe od 5 godina koja pate od akutne neuhranjenosti. Ako poredimo protekla 3 mjeseca, ovog mjeseca kada sam pripremao izvještaj, broj slučajeva se udvostručio. Dakle, riječ je o 100%-nom povećanju broja primljenih. Sadik kaže da su, nakon što su talibani preuzeli kontrolu, borbe u ruralnim područjima prestale, te da veliki broj ljudi sada može doći do grada i dobiti zdravstvenu njegu. Sada svi imaju pristup gradu. Prije je možda bilo nekih slučajeva neuhranjenosti u udaljenim područjima, ali pacijenti nisu mogli doći do nas. Sada svi mogu doći i stoga se broj povećava iz dana u dan. Prema podacima Svjetskog programa hrane, oko 19 miliona Afganistanaca ove zime prijeti glad i akutna neuhranjenost, a procjenjuje se da je u opasnosti oko 3 miliona djece. Dr. Sadik kaže da su slučajevi najčešći među onim najmlađim, djecom mlađom od 5 godina. Ranije je imala temperaturu, primljena je ovdje prije 2 dana, sada joj je dijagnosticirana anemija i neuhranjenost. Veoma je sretna zbog osoblja jer joj pružamo jako dobru uslugu. Uz trenutni nedostatak hrane i udvostručavanje broja pacijenata mlađih od 5 godina, medicinsko osoblje je preopterećeno. Također, već mjesecima nisu primili platu. Uprkos međunarodnim obećanjima za humanitarnu pomoć, izvještaj Organizacije za ljudska prava Human Rights Watch pokazuje da Afganistan mora učiniti mnogo više da se suprotstavi ključnim uzrocima ove humanitarne katastrofe.